Iako smo obično na 17. maj govorili o ljepotama Une, ukazivali na to zašto se smatra jednom od najljepših rijeka u Bosni i Hercegovini i šire, danas, nažalost, prizori nešto drugačiji. Usred obilnih padavina vodostaj rijeke Une trenutno iznosi 169 cm, iznad je kritične tačke, ali u blagom padu jutros. Situacija, bez obzira na sve, nije baš najbolja. O tome svemu ovog jutra imamo priliku da razgovaramo sa pomoćnikom direktora službe za civilnu zaštitu Unsko-sanskog kantona, gospodinom Muhamedom Pečenkovićem. Na samom početku, gospodine Pečenkoviću, dobro vam jutro i evo hvala što ste pristali da budete gosti jutarnjeg programa BHRT-a. Dobro jutro vama, vašim gledalcima. Dakle, samo po sebi nameće se pitanje kakva je danas situacija u Bihaću, ali i u ostatku kantona. Pa kako ste sami rekli, kiša i dalje pada, što iz sata u sat usložnjava i onako tešku situaciju na području Unsko-sanskog kantona. Jedna svjetla tačka toj celokupnoj situaciji je da su vodostaji rijeka Une i Sane u opadanju ili stagniraju, ali se situacija, kako sam rekao, mijenja, što ne znači da nakon 10 sati ili neko kraćeg vremena neće ponovo porasti i početi imati trend rasta. U nekoliko općina vodostaj rijeke Une je prešao najveću izmjenjenu tačku, na primjer u Bosanskoj Otoci, Bosanskoj Krupi, ovdje u Kraljama kod Bihaća. U Bihaću je, na primjer, sad, kako ste rekli, vodostaj rijeke Une je 169 cm, maksimalno izmjere vodostaj je 180 cm, tako da to nije neka velika razlika i situacija i zbog toga svega veoma složena i svakim satom se usložena. Slike na terenu, nažalost, nisu najbolje, poplavljeni su brojni stambeni i poslovni objekti. Pa jesno, mi dobijemo redovne informacije iz općinske službe civilne zaštite kako vodostaj raste, tako se i povećava broj ugroženih ili poplavljenih objekata zbog toga što jednostavno ta višak vode se mora negdje izliti, to od toga se sada u ovoj situaciji jednostavno ne može pobjeći. Samo se nadamo da ti razmjeri poplava neće biti kao 2014. godine kada su bile velike poplave u ovo isto vrijeme, u polovinu maja mjeseca. Planirano je danas, ako se ne varam, i zasjedanje štaba civilne zaštite Unsko-sanskog kantona. Koji su to naredni koraci? Pa, najvjerovatnije će vlada Unsko-sanskog kantona na predlog kantonalnog štaba civilne zaštite proglasiti stanje prirodne nesreće poplave zbog proglašenja stanje prirodne nesreće u općinama Bihać, Bosanska Krupa i Sanski most. A postoje najave da će se i u drugim općinama koje su ugroženi proglasiti stanje prirodne nesreće. Ono što možemo vidjeti na terenu, osim jedinica civilne zaštite, također su i druge službe pomažu. Koliko ste vi zadovoljni generalno pomoći koju danas ovdje imamo? Pa, generalno da kažem, pomoć nikad nije dovoljna. To je, sve zavisi od razmjera nesreće i vjerovatno ima građana Unsko-sanskog kantona koji su nezadovoljni onim što se čini, ali mi vjerujte radimo sve da pomognemo ljudima, ne samo mi nego i ove lokalne zajednice, odnosno službe civilne zaštite općina koji su angažovane na pružanju pomoći ugroženom stanovništvu. Kiša i dalje pada, teško nam je predvidjeti šta nosi noć, šta nose naredni dan i po vama kada očekujete da će se situacija normalizirati? Pa prema najavama meteorološkim izvještajima nadamo se da će u toku sutrašnjeg dana doći do smanjenja kišnih padavina, što će se nastaviti u petak i u subotu. Sad kako će se situacija razvijati, sve zavisi od intenziteta i dužine kišnih padavina. Posljednje poplave na ovom području imali smo u decembru prošle godine. Da li smo nešto naučili iz tih posljednjih poplava? Jesmo li mogli nešto uraditi možda drugačije kako bismo koliko toliko sada ublažili situaciju? Da vam kažem, da bi to uprko rekao, postoji naravna izreka, ne pada snijeg da bi pokrio breg nego da bi otkrio tragove. Nikad se nesreće ne dešava i slučajno. To je i prilika da se vidi gdje ljudi griješe, gdje mi zajedno svi kao društvo griješimo i gdje treba raditi da bi se otklonile, da bi se ublažile, odnosno smanjile posljedice ovakve nesreće kao što je ova poplava na Unsko-sanskom kantonu.
od decembra do maja mjeseca ove godine vjerovatno se moglo uraditi na jedan dio poslova na otklanjanju uzroka koje dovode do plavljenja na vodotocima, površinskim vodama druge kategorije. To su ovi kanali i manji vodotoci gdje, na primjer, prolazi propust ispod ceste, sad se propust zatvorio jer kanal nije čišćen i voda normalno prelazi preko saobraćajnice, otežava saobraćaj i to nije samo slučaj u, recimo, gradu Bihaću, to je slučaj drugim općinama području Šumsko-savskog kantona. I tu u tom smislu je trebalo uraditi, bilo je i lijepog vremena kada se moglo to uraditi, zašto se ne radi, ja ne mogu uvesti. Gospodine Pečenković, hvala puno na izvojnom vremenu i evo što ste ove sve bitne informacije podijeli s nama. Hvala vam. Dakle, priroda je pokazala zube ovdje u Bihaću, ali i ostatku Unsko-sanskog kantona, kako smo mogli čuti, situacija nije najbolja, tako da pozivamo sve koji su u prilici da pomognu. Gost jutarnjeg programa bio je Muhamed Pečenković, pomoćnik direktora službe za civilnu zaštitu Unsko-sanskog kantona. Armin Pašić bio s nama uživo iz Bihaća, dakle uputio apel za pomoć, iako smo ranije u našem programu vidjeli i Majdu Kovač iz Federalne uprave civilne zaštite, koja nam je kazala da se još uvijek niko im nije obratio, ali evo prilika, dakle, da javnost čuje ovo što je kazao, a pratimo naravno situaciju na terenu, ostanite s nama.